Nedaleko od Kaknja nalazi se selo Kučići. Osunčano i ušuškano u prirodu, ovo selo prepuno je čestitih i vrijednih ljudi, koji za sebe vole reći da su pravi bosanski domaćini. I naša TV ekipa uvjerila se u domaćinski odnos Kučićana. Skoro svaki čovjek na kojeg smo naišli ponudio nas je osvježenjem, kafom pa čak i ručkom. Iznad svega toga bili smo počašćeni lijepom riječju i toplim razgovorima koji i u ovom izazovnom vremenu svakom čovjeku prijaju. Primijetili smo da je mjesna zajednica Kučići živo mjesto i da će život u ovom selu, po mišljenju mnogih, opstati, te da će Kučići živjeti. Većina mještana bavi se poljoprivredom. I jedina otežavajuća okolnost što se tiče bavljenja poljoprivredom je otkup njihovih proizvoda. Generalno su zadovoljni životom u ovom selu, te su istakli tek nekoliko nedostataka, a jedan od njih je i javni prijevoz. Ovdje ima oko 100 domaćinstava, stanovnika, baš nisam, ne mogu ti baš tačan broj reći, ali ja mislim oko 300. U selu čitavom imamo dvojicu, trojicu farmira, imamo dvojicu, trojicu ljudi koji se bave plastenicima. Ja imam evo ovdje nešto ovaj aronije, tim se bavi malo. Problem je na selu bavljenja poljoprivredom otkup. Ljudi bi se bavili sa većim brojem plastenika, sa većim brojem nekakvih vamo rasada, nečega. Ne može se to prodati lako. Za mene nema. Za mene sad trenutno ovdje u selu Kučićima. Najveći je problem autobuska linija koja se nekad bile dvije, sad nema nijedne. Ni privatna, ni centra transava. I sad ljudi koji nemaju auta stvarno imaju problem. Imaju sad neka linija, evo sad ti ovaj dan izdošao neki autobus, ima još u mraku 4. To je to. Meni je lijepo što sam ovdje rođen. Najvjerovatnije da to ljude najviše ostavlja. Pa lijepo je, mogu reći da je lijepi komšiluk. Ipak neke se stvari dešavaju. Što se negdje, recimo, imali smo primjer prije, evo navest ću jedan primjer, u čovjeka se zapalila štala. I poslije sam čuo od jednog vatrogasca, kaže, svaka vam čast, ono nismo vidjeli nigdje. Znači, ljudi, djeca, bilo je malo snijega i toga. Sve se dalo na bacanje snijega na tu štalu. Dok kaže, negdje dođemo, samo kroz prozor viri i gledaju. Zijad se bavi proizvodnjom aronije i smatra da zemlja nikako ne smije ostati nezasijana. Vjeruje da samo rad može pomoći čovjeku, kako u materijalnom smislu, tako i u onom duhovnom. Stanje čovjekove duše je bitno za sreću, pa je Zijad mišljenja da se trnoviti put do sreće krči kroz rad i obrađivanje zemlje, čuvanja i održavanja vlastitog ognjišta. Aronija mi je već 5. godina. Posao prodajem poznanstvu najviše. Znači, nema niđe otkupa. Proizvodim, ove godine ću malo više proizvesti soka. I dobro je rodila, prošle godine je bio malo slabiji rod. Ne sam kod mene, bilo je svugdje tako slabije. I onako, kupuju ljudi, čitaju ljudi internet. Danas se bavi internetom svak. Od najmanjeg do najstarijeg, čitaju ljudi, to je zdrava biljka. I onda ljudi kupuju radi preventive, ona je dobra za karcinom i pod ljudi najviše na toga kupuju. Iako je, kako je za sebe kazao, već stari penzioner, Recep Karamuja ne odustaje od aktivnosti i seoskih poslova u kojima uživa. Penziju je zaradio u kakanjskom rudniku mrkog uglja, a uzgojem koza bavi se duže od 4 decenije.
Iako narušenog zdravlja, kaže, bori se i nastavlja da radi, jer bez posličarenje ne donosi ništa dobro. 28 godina, 2 mjeseca i 27 dana. Bio sam u armiji 4 godine i 4 mjeseca. Napravio, ovo je moja kuća, ovo je sinovska. Tako, sin je u Njemačkoj. Ja sam sa nanom i unučadima i nevjestom ostao ovdje. Ono, super, nije starost, treba ljekara. Ja sam stalno bolujem šećer. Na inzulinu 2 puta primam, tako. A opet radim, čuvam koze, sve i tako. Ma ja se bavim kozarstvom. Ja imam, ovdje držim koze već 40 godina za svoju dušu. Ako uspijem prodat, prodam. Ako ne uspijem, pokoljem, pojedem sa djecom, unučadima. Imam 8 unučadi. 3 šćeri udate. Sin oženjen. Recep sa svojom hanumom uživa u onim sitnicama koje čine život. Upravo te sitnice mnogi zanemaruju i smatraju da se podrazumijevaju. No, oni pored svega materijalnog što posjeduju i što su napornim i predanim radom godinama sticali, primat ipak daju prirodi, suncu, vodi, čistom zraku. Imamo, fino nam je kao. Ima ja, živim, fino. Pa slušaju, imam 4 unuka, imam 4 unuke. Skoro neki dan mi se našla još jedna unuka, 8 unučadi imam. Eto, fino, slušaju, djeca. Lijepo, lijepo nam je pravo. I voća imamo, a šlama smo imali, imamo ja voće dolje, tam, šljive, jabuke. Ja sam dolje na dnu sela, dolje ima 2 kilometra. Od dnu sela ja sam rodio, a sam došao ovdje, otac mi je uzeo zemlju i ovdje smo napravili ovo sve, ja i moja braća. Kako stariji, tako i oni najmlađi stanovnici Kučića uživaju u seoskom ambijentu i svim ljepotama i mogućnostima koje selo pruža. Uvijek se igramo neke igre, kad igramo se nekad, uvijek nekad kad se hoćemo, kad nam je vruće, uniđemo u bazen se i kupamo se. Trčimo, idemo u šume, imamo prirodu, uvijek se igramo neđe u prirodi, igramo se sa cukicama i to najviše volimo. U Kučićima svaka kuća i okućnica priča svoju priču. Žene koje smo sreli u ovom mjestu kažu da su upravo one zaslužne za lijepe i uredne avlije. Čistoća im je na prvom mjestu, a to svakako možete i vidjeti na ovim prelijepim kadrovima koji pričaju za sebe. Naša sagovornica Mirsada Muflizović, pored svih obaveza u kući i rada u štali, godinama pažljivo vodi brigu o cvijeću po kojem je prepoznatljiva njena okućnica. Posebno joj je drago što je njena snaha također pokazala interes za njegovanje cvijeća i uređenja avlije. Ovdje sam došla prije 37 godina. Ovo selo je bilo, mislim, katastrofa prema sad. Nije bilo asfalta, nije rosvjeta, sad je ovdje prelijepa. Pa imam mladu, čestit mi dobro, i ona mi pomaže. Imam čerku, imam sina, muža, 2 unučadi i tako da smo sve u skopu. Lijep život u zajednici, fino, ona je nas pratila, imao svoju komociju, s nama zajedno živimo u zajednici. Oni samo momentalno odšli dole kupi sijena. Pa imamo kravu, junicu i tele mošava u klanici. I eto, nemaš ništa, tu krompir posijemo, kukuruz, gra, nemaš ničim ono za sebe. Eto. I eto, malo ovo cvijeće, uzgajamo grožđe, eto, tu, svega pomalo je. Nama starim je dosadno u grodu, zato što mi volimo hodat, malo izađeš u baštu, plijeveš malo ovo, baviš se, a dole ne možeš. Već omladina može koja radi. Ona radi na poslu, s posla i nije imao dosadno, izađe onda malo u prirodu,
a nama je to lijepo je ovdje. Ono što ohrabruje i nagovještava opstanak života na selu je entuzijazam mladih ljudi. Upravo jednu takvu, mladu osobu, upoznali smo u Kučićima, onda kada smo pomislili da više nema ništa zanimljivo u ovom mjestu. Ona nas je svojom sposobnošću i spremnošću da svojim radom promijeni opštu sliku života na selu oduševila. Bavi se plasteničkom proizvodnjom, a namjera joj je da svoj mali biznis proširi. Pored plastenika, porodica Karamuja zasije i sve one standardne poljoprivredne kulture, grah, krompir, luk i sve drugo što, kako su kroz smijeh kazali, građani kupuju u prodavnici. Plasteničkom proizvodnjom se bavimo ja i moj muž već 6 godina. Na ovu ideju je došlo sasvim spontano. Prvo smo kupili mali plastenik za svoje potrebe. Onda sam ja van toga nešto malo i prodala, tako da je meni se ta ideja svidjela. I onda smo kupili veliki plastenik. Nakon toga još jedan jer sam ja bila bez posla. Trenutno imam 2 plastenika od po 50 kvadrata. Prve 2 godine smo kupovali rasade. Onda mi je to, kako da kažem, morala sam izdvojiti određenu sumu novca za rasade. Tako da sam ja i moj muž pokrenuli da mi proizvodimo svoja sjemena. Tako da smo od svog paradajza i paprike, ne znam, krastavice ostavljali sjeme. Tako da ga posijemo tamo nekad u februaru u kontejnere, mi smo to proizvodili. Tako da nam je puno pomoglo za budžet jer damo, ne znam, 3 puta duplu sumu novca za ta sjemena nego što bi kupila ja rasade da ih odmah stavljam u plastenik. Ove godine sam ja to dobila od organizacije Caritas, dobilo je 30 žena, još jedan plastenik od 100 kvadrata. Tako da ako bude u njeg imam plan da stavimo jagode. A ove godine isto tako plan smo da pravimo staklenik za svoj rasad jer puno mi je bolje to nego da ga ja pokući ili u plastenik. Tako da ćemo imati staklenik, uvećemo mu grijanje, tako da će mi puno olakšati, a usput ako bude prilike, ako Bog da, možda proizvodimo svoje sjemene pa da ja i to prodajem. Sabina nema namjeru seliti u grad. Smatra da se na selu može lijepo živjeti, puno bolje nego u urbanim sredinama. Važno je raditi i svojoj djeci usaditi radne navike, učiti ih da se samo od vlastitog rada može živjeti. Bili smo veoma mladi, ja i muž kad smo se uzeli, ja sam imala 19 godina, a on 20. Živjeli smo sami, bez ičije pomoći. Sami smo sebi sve stekli. Onda odlučili smo se da ostanemo ovdje na selu. Imali smo svoju zemlju, svoju vodu, tako da smo se odlučili na taj korak. I onda ovdje je život lijep na selu. Za mene je mnogo ljepši nego u gradu. Ja sam bila bez posla, a sada kada imam plastenike, tako reći, moj mali biznis, ja sam spojila sve ugodno s korisnim, kući sam, ne trpi porodica, ne trpi moje dijete, ja nisam odsutna, obavim sve svoje obaveze, usput sam tu u kući sa svojim djetetom, a i van toga nešto zaradim. Mogu slobodno reći da je zarada veoma dobra. Pa fizički za ženu nije naporan posao, muž mi pomogne sve, on pripremi. Nabavili smo sebi kopačicu, tako da nam ona olakša. Ove godine smo ako Bog dao plan da sebi nabavimo i sijačicu, kad sijem špina da mi je lak, da ne radim ručno. Kada radite posao koji volite, zaista nije ništa teško. Sve se, kada je dobra organizacija, kad se rasporediš, imaš dodatno i vremena za sebe i stigneš se posvijetiti sebi i mužu i djetetu. A oduzima vremena, kako bi ti rekla, žene su cijeli dan na poslu kad rade u firmi i dođu kući, ne znam, u 4-5 i opet moraju stići u rad sav posao koji nisu stigle u toku dana. A ovdje ima posla možda dnevno nekih, sve zavisi šta je, u kojem je fazu povrće u plasteniku. Oduzima dnevno sat, 2 posla. E sad meni će biti kad imam više plastenika, malo više posla, ali sve se stigne, sad kažem. Kad je dobra organizacija, kad radite ono što volite, sve je lakše. Stari ljudi kažu da je avlija ogledalo kuće. A u Kučićima su avlije, bez izuzetka, lijepo uređene.
I Sabinina okućnica je besprijekorno čista i puna cvijeća. U svemu joj pomaže i kćerka Nedžla. Ova mlada žena i supruga uputila je i zanimljive poruke mladim ljudima, prvenstveno ženama. Za djecu je ovdje život jako lijep, ovdje je jedno jako lijepo selo i mirno. Tako da evo moja djevojca zabavi se, jutro se sa mnom zaljevala jagode. Znači zamijenila je život, nije na telefonu, na tabletu. Znam da ste došli malo kasnije, vidjeli kako ona zaljeva jagode. Onda uđe samo pa beri, to je nju, za nju da ona bere jagode, da ona bere maline. Tako da za djecu je po meni mnogo ljepše ovdje nego u gradu. Pa ja ti ja poručila svim ženama koje kukaju da nema posla, da pokrenu neki svoj biznis. Iz početka bit će teško, ja sam prve godinu i dvije samo radila da otplatim taj plastenik što sam ga kupila. A onda nemojte čekati da posao neće vama niko doći i reći hoćeš li ti rada, da ti nešto ponudi. Evo jedan primjer, kaže gdje prodaješ. Meni zna doći period kada nam dnevno sazri blizu 100 kila paradajza i neće meni niko doći na vrata i reći hoćeš da ti kupim taj paradajz. Ja uzmem telefon, onda ja hoćeš li ti, pa pišem ovom, pišem. I porodica Senada Muflizovića svojim primjerom podstiče druge na rad. Senad je penzioner, a njegov sin radi u jednom kakanjskom preduzeću. No, pored toga, oni se bave i poljoprivredom, ali i vrše usluge baliranja sjena. Ljeto je za njih uvijek vrijeme kada rade punom parom. Ipak, ne žale se. Zadovoljni su svojim, ali i sveukupnim životom u kućićima. Bavim se poljoprivredom, imam traktor i uz njega priključke. Sad trenutno najviše bavimo se baliranjem sijena, ja i moj sin, koji odrađujemo poslove ovdje u kućićima, Bijelim vodima, Hausovićima i dalje gdje bude trebalo. Uglavnom radimo, borimo se za život, uglavnom od rada se živi. Sad ako ćeš raditi, moraš i živjeti. Ako neš radit, nema ništa. Moje je mišljenje, evo recimo kad su kućići u pitanju, mi nismo toliko daleko od grada, šta nam je bitno? Bitno nam je sam da imamo fin put, nikad se ne bi zamijenio s onim u čaši. Eto, to je moje mišljenje, a sad ne mišlije svi tako. Neko razmišlja drugačije, uglavnom sad je došao ovako da svi imamo auto i onda tako da to sve nije daleko, to je blizu. Čas posla ti odeš i u Sarajevo i bilo gdje. Uglavnom ja ti volim hodat pa znam obići i malo dalje. Sad za sad ostaje, a dokle ne bi vam znao to reći. Jer uglavnom kućići su još uvijek u izgradnji, živo selo koje živi. Na području općine Kakanj ima puno sela, mjesnih zajednica koje svojom prirodom, čistoćom i sveopćom ljepotom zadržavaju domicijalno stanovništvo na svojoj teritoriji. Naravno, postoji i puno razloga za odlazak jer egzistencija zavisi od onog materijalnog, od posla i novca, infrastrukture. Pa u tim slučajevima priroda gubi bitku jer ipak ne može ponuditi čovjeku sve što mu je potrebno za život. Upravo na toj granici ili liniji gdje se donosi odluka ostati ili otići, važna je uloga države, vlasti, lokalnih, ali i onih sa viših nivoa. Kroz sela koja smo do sada posjetili, primijetili smo da su ljudi borci, da se bore za život, egzistenciju i ostanak na svojoj rodnoj grudi. Ni kućići nisu izuzetak. Čak šta više, svijetli su primjer te borbe za održivost života na selu. Svi ovi ljudi, i mladi i stari, heroji su koji svojim djelovanjem, radom i zalaganjem ne dopuštaju da život na selu iščezne, jer priroda, pa samim tim i selo, u svakoj priči ima prednost i neka živi.